Više od 200 mještana sela Krpeljić, ali i okolnih mjesta prethodna tri dana pokušavaju pronaći nestalog Semina. Kako ističu, pregledali su sva okolna mjesta, ali bezuspješno. Zadnji put viđen tamo negdje kod starog grada. Imamo dojavu, žena nam dojavila i to je sve što znamo. Pretražili smo širi teren, gore Gostunja, Gučije gore, Krpeljića, stari grad, gore iznad sanatorije, sve šume, sve rijeke, sve smo gledali, nema nikakvog traga, ništa nismo našli. U potragu su uključeni i potražni timovi sa psima, dronovima i digitalni kartografi. Nastojat ćemo da u što bržem roku dođemo do kvalitetnih informacija, naravno uz asistenciju policijske stanice Travnik, policijske patrole koje je danas ovdje sa nama, razmjenjivat ćemo informacije i nastojati, kao što sam već rekao, da što prije dođemo do rezultata i pronalaska osobe. Podsjetimo, 30-godišnji Semin Bradić nestao je u petak poslije podne. Riječ je o osobi sa poteškoćama u razvoju. U trenutku nestanka na sebi je imao crnu pletenu kapu, crnu zimsku jaknu, tamno-plavu trenerku i crne čizme.